Jeste li se ikad zapitali, ako je Bog znao da će čovjek pasti, zašto je uopće stavio drvo spoznaje dobra i zla u Edenski vrt? Zašto je dao priliku grijehu da uđe u svijet? Zašto nije jednostavno stvorio svijet bez mogućnosti pogreške, boli ili zla? I još više, zašto je Sotona imao pristup u samom raju? Zar nije to bilo mjesto svetosti, mira i Božje prisutnosti? To su pitanja koja si mnogi postavljaju i s pravom, jer odgovor nas vodi do samog srca Božjeg odnosa prema čovjeku i do odgovora koji može promijeniti naš pogled. Krenimo od početka. Jahve, Bog, zasadi vrt na istoku u Edemu i u njega smjesti čovjeka koga je napravio. Sve što je Bog načinio bilo je savršeno i savršenstvo ljepote i činilo se da ništa ne nedostaje što bi pridonijelo sreći svetog para. Ali ipak time što je načinio vrt, stvoritelj im je pokazao još jedan znak svoje ljubavi. U ovom su se vrtu nalazile različite vrste stabala, od kojih su mnoga donosila mirisno i ukusno voće. U središtu je vrta stajalo drvo života, čija je slava nadmašivala sva ostala stabla. Njegovi su plodovi izgledali poput, zlatnih, srebrnih jabuka, imali su silu, da daju život, to znamo. Drvo spoznaje dobra i zla koje je raslo u blizini drveta života nasred vrta trebalo je biti provjera poslušnosti, vjere i ljubavi naših prvih roditelja. Premda im je bilo dopušteno da slobodno jedu sa svakog drveta, po cijenu im je smrti bilo zabranjeno jesti s drveta spoznaje dobra i zla. Zašto u središtu vrta stavlja drvo? Drvo spoznaje dobra i zla. Bog stvara čovjeka na svoju sliku ne kao stroj, ne kao program, već s razumom, savješću i slobodnom voljom. Zašto? Jer bez slobode nema ljubavi. Da bi čovjek mogao istinski ljubiti Boga, mora imati mogućnost izbora. A Bog želi odnos, ne pokornost bez srca, nego odnos iz ljubavi. Drvo spoznaje dobra i zla nije bila zamka. To je bilo mjesto izbora, poziv na povjerenje. Bog nije htio robote, nego djecu koja ga biraju slobodno. Bog kaže Adamu i Evi, sa svakog drveta jedite osim s jednog. A Gospod Bog zapovjedi čovjeku, sa svakoga drveta u vrtu smiješ jesti, ali sa drveta spoznaja dobra i zla da ne jedeš, jer onog dana kad s njega ukusiš, sigurno ćeš umrijeti. To nije uskraćivanje nekakve slobode. To je poziv na povjerenje. Anđeli su upozorili Evu da se ne odvaja od svoga supruga. Dok je on bio zaokupljen dnevnim radom u vrtu, s njim je opasnost od kušnje bila manja nego kad je bila sama. Ali zaokupljena svojim ugodnim zadatkom, ona je nesvjesno odlutala od njega. Kad je primijetila da je sama, osjetila je strah od opasnosti, ali ga ona nije uvažila i odlučila da je njena mudrost i snaga dostatna da razluči zlo i suprotstavi mu se. Ne razmišljajući o anđelskom upozorenju i o tome da je Bog rekao, ona je ubrzo promatrala zabranjeno drvo s mješavinom radoznalosti i divljenja. Plodovi su bili prekrasni i ona se pitala zašto ih je Bog zabranio. To je bila kušačeva prilika. On joj se obratio kao da čita njene misli. Zar vam je Bog rekao da ne smijete jesti s jednog drveta u vrtu? Eva je bila iznenađena i zapanjena jer joj se činilo da čuje odjek upravo svojih misli. Ali zmija je nastavila, melodičnim glasom, laskajući njenoj nenadmašnoj ljepoti i njene riječi nisu bile neugodne. Umjesto da pobjegne s tog mjesta, Eva je zadivljena ostala da čuje kako zmija govori. Da joj se obratilo biće poput anđela, njen bi se strah pojačao, ali ona nije ni pomislila da bi čarobna zmija mogla postati posrednik upravo palog neprijatelja, koji se preurušio u zmiju.
Granice koje Bog postavlja nisu zato da nas ograniči, nego da nas zaštiti, kao što roditelj kaže djetetu da ne dira vatru. Ne zato što mu želi uskratiti slobodu ili kretanje ili nečega, nego zato što ga voli. Svako upozorenje, svaka opomena i svaki savjet koji dobivamo kroz Božju riječ i ispravnu savjest je poput drveta zasađenog u našem životu. Da nas priječi da pogriješimo i sačuva od grijeha koji donosi zlo, nesreću i propast. Zato hvala Bogu na ovom zasađenom drvu u vrtu koji nam i danas služi kao poruka da ne ponovimo istu grešku, a to je zapravo neposlušnost. Grijeh počinje s nepovjerenjem. Zmija dolazi s pitanjem je li Bog doista rekao nećete vi umrijeti, bit ćete kao bogovi, i to je bila misao koju je prenijela Evi. To je duhovna laž koja razara do dan danas. Da Bog nešto uskraćuje, da mu ne možemo vjerovati. Grijeh ne počinje plodom, nego u srcu. Kad počinjemo misliti da znamo upravo mi bolje. Kad izgubimo povjerenje u onoga koji nas je stvorio, tada činimo sami sebi štetu. I sad dolazimo do pitanja koje mnogi postavljaju. To je bilo moje pitanje. Otkud Sotona u raju? Zašto je zmija uopće imala pristup Edenskom vrtu? Ako je to sveto mjesto, zašto Bog dopušta da se zli uopće približi čovjeku? Odgovor leži upravo u duhovnoj stvarnosti koju često zaboravljamo. Zlo nije počelo sa čovjekom. Počelo je padom anđela. Lucifer ili svjetlonoša postaje Sotona ili protivnik. Pali anđeo koji odbacuje Boga i povlači za sobom trećinu anđela s neba. Bačen je zmaj veliki, stara zmija, imenom đavao, Sotona, zavodnik svega svijeta. Bačen je na zemlju, a s njime su bačeni i anđeli njegovi. To se događa prije stvaranja čovjeka. Zato kada zmija dolazi u vrt, ne dolazi kao prijatelj, već kao kušač. Bog to dopušta ne zato što ne može spriječiti, već zato što želi da se otkrije njegova istinska namjera. Zato i upozorava, tamo nemoj ići. Sotona nakon svoga pada može varati jer je i sam već pao, a njegov cilj je da druge povede u istu propast. Zašto Bog nije odmah uništio Sotonu i time odmah zaustavio pobunu? Ovo je zasebna tema o kojoj ćemo sigurno govoriti. Dakle, ne možemo zanemariti činjenicu da je Sotona nakon pada s neba želio i prve ljude odvesti u propast. Time je pokušavao dokazati da može povesti i druge za sobom na put uništenja. Taj cilj ima i dan danas, da zavede, da obmane i uništi što više ljudi. Ali, postoji velika razlika između kušnje i prisile. Bog ne kuša nikoga, ali dopušta kušnju da bi sloboda bila upravo stvarna. Jer ako nemaš alternative, onda nemaš ni izbora. Zato Soton ima dopuštenje da kuša, ali nema vlast prisiliti nikoga. On dolazi s laži, ali čovjek ima izbor da kaže ne vjerujem ti, ja vjerujem Bogu. I tu se vidi njegova poslušnost. Nažalost, čovjek nije izabrao Boga i mnogi su oni koji ne biraju Boga. Izabrao je sebe i svijet se slomio. Ali Bog nije rekao snosite svoje posljedice. Rekao je ja ću doći za vama. Jedno drvo bilo je mjesto pada, ali drugo drvo, to jest križ, postalo je mjesto povratka. Na tom drvu Isus je rekao, Oče, oprosti im. Zašto je Bog stavio to drvo u vrt? Jer nas voli, jer nas poštuje, jer nas želi slobodne, čak i kad zna da ćemo ga odbaciti. Želi nas upozoriti, tamo ima pristup Sotona, nemojte tamo ići. Da bi čovjek mogao birati i da bi ljubav bila stvarna, upravo to je Bog dozvolio. Ali ni tada
ni sada Sotona nema zadnju riječ. Bog traži, Bog spašava. Ako ti ovaj video pomogao razumjeti dublje Božju ljubav i čovjeku slobodu, podijeli ga. Netko možda baš danas traži odgovor na isto pitanje. Pretplati se na kanal Povratak pravim vrijednostima, jer ovdje zajedno vraćamo pogled prema onome koji nas nikada ne prestaje tražiti. Do idućeg susreta, ostani vjeran, budi slobodan i čuvaj istinu.